18. svibnja u kazalištu Lutaka Zadar održat će se 8. Međunarodni zadarski plesni festival. Na Višnjiku održan 18. Olimpijski festival vrtića. Vrijeme sutra oblačno s kišom. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. U vijestima dana Adriatic televizije. Potpisi za raspisivanje referenduma o izmjenama Zakona o mirovinskom osiguranju u sklopu sindikalne inicijative 67 je previše prikupljaju se još danas. Kakvo je stanje u Gospiću, provjerila je naša ekipa. Podsjetimo, sindikalna inicijativa 67 je previše prikuplja potpise za raspisivanje referenduma o izmjenama Zakona o mirovinskom osiguranju. Prikupljanje potpisa do 11. svibnja organiziraju tri sindikalne središnjice, Nezavisni hrvatski sindikati, Savez samostalnih sindikata Hrvatske i Matica hrvatskih sindikata. A glavni ciljevi su vraćanje granice za odlazak u punu mirovinu na 65 godina starosti i umanjivanje penalizacije za prijevremene umirovljenike. Potpisi se prikupljaju još danas, a što nam kažu volonteri iz Gospića? Najviše potpisuje umirovljenice, dakle starija populacija, što nam je i nije baš očekivati bilo, jer očekivalo sam da će više mladih ljudi potpisivati kojih se to najviše i tiče, ali evo, ili mladih nema ili nisu zainteresirani baš dovoljno. Predstavnici inicijative iznijeli su podatke da nailaze na brojne probleme na terenu. Primjerice, u Sisku im je dozvoljeno sakupljanje potpisa na samo jednom mjestu. U Varaždinu gradonačelnik ne dopušta prikupljanje potpisa na javnim površinama u gradu, a ravnatelj bolnice ne dopušta na vanjskoj površini u bolnice prikupljanje potpisa. U Gospiću su zadovoljni brojem prikupljenih potpisa, ali ističu zabrinutost malim odazivom mladih ljudi. Pa mislim da su ljudi pomalo razočarani već sa svim skupa, sa politikom, sa situacijom i stanjem u zemlji, tako da mislim da zbog toga najviše. Do četvrtka skupljeno je 307 tisuća potpisa, a i sindikata kažu kako ova brojka obećava da će do kraja roka skupiti dovoljan broj. Pozivaju sve građane koji nisu da dođu i svojim potpisom podrže zahtjev za raspisivanje referenduma, jer 67 je stvarno previše. Sljedeći vikend rezerviran je za ples. Naime, 18. svibnja u 19. sati započinje dvodnevni program 8. Međunarodnog zadarskog plesnog festivala, festivala koji se svake godine treće subote u svibnju održava u kazalištu Lutaka u sjećanje na poznatu zadarsku plesnu pedagoginju i nastavnicu suvremenog plesa Nives Šimatović-Predovan. Plesna udruga Gesta organizira 18. svibnja 8. Međunarodni zadarski plesni festival. Gesta kao organizator evo posljednjih 7 godina, to jest evo sad i 8. dovodi u Zadar svoje plesne prijatelje. To su udruge, ansambli, umjetničke i plesne škole iz cijele Hrvatske, ali zapravo nakon prvog festivala naš festival je promijenio značenje, dakle nije samo zadarski plesni festival, dobili smo predznak međunarodni dolaskom naših prijatelja iz drugih zemalja. Evo, sa radošću najavljujem ove godine 4 plesne škole iz Slovenije, jedna iz Makedonije, jedna iz Bosne i Hercegovine. Po prvi put nam dolaze 2 plesne škole iz Švicarske. Iz Geste pozivaju sve ljubitelje plesa i one koji će to tek postati da im pruže podršku i uživaju. U sklopu festivala u nedjelju na Trgu 5 bunara održava se plesna radionica hip-hopa, koja je besplatna. Ovoj plesnoj manifestaciji jedan od ciljeva je dodatno educirati plesače. S radošću mogu najaviti i naše Zadranke koje će biti u takozvanom programu za goste u 17.30 prije samog festivala. Ja sam to nekako nazvala program za goste, ali zapravo radimo ulomke ili cjelovečerne predstave za naše goste koji dolaze iz nekih možda malo manjih sredina koji nemaju baš prilike vidjeti plesnu predstavu. I evo, ove godine ćemo imati naše Zadranke Anđelu Bugariju i Gendis Putri Kartini, koji su inače Zadranke koje su završile Plesnu akademiju u Zagrebu. Ulaz u subotu na predstavu u 17.30 je slobodan, dok se ulaznice za 19 sati mogu rezervirati na blagajni kazališta Lutaka. Benkovački sajam simbol je grada Benkovca. Priča o ovom nadaleko poznatom sajmu započela je prije 100 godina, traje još i danas i privlači sve više posjetitelja. Stoga smo se i mi uputili na mjesto gdje vrijeme jako brzo prolazi i vraća nas u prošlost. Boriš rozom, neći nas stoji, ako ne bude knap ili gojde, merti koma, gojde. Gojde, ne treba nasitati.
Benkovački sajam održava se svakog 10. u mjesecu na 6 hektara zemljišta kamenjara i borove šume. Trgovci dolaze iz svih krajeva Lijepe naše, a posjetitelji iz stranih zemalja. Prodavači kažu da iako je prijašnjih godina potrošnja bila veća, dolazak na sajam uvijek se isplati. Ovom je peti put recimo na Benkovačkom sajmu. Nije loše, ali nije ni dobro. Zašto? A primjeti da ljudi nemaju novaca, šetnja je to, isto kao kod nas po Zagrebu. Šetnja, nema kupnje. Što skupa im je roba, nema se novaca. Roba je kvalitetna, vidite i sami. Kad ste došli prvi put na Benkovački sajam? Prije 3 godine. I mislim da se isplati. Tko hoće raditi, može zaraditi. Mi donosim svoje proizvode tako da ima ni banak na bilom brigu. OPG-o sa među najmlađima i rezervacijima. Tako. Mislim da što kod većinu stvari koje donesem, moje proizvode vlastiti. I mislim da ko kod reče da se zemlja ne isplati, puno njih je pobiglo. Ja sam iz grada došao na selo i mislim da se sve isplati. Da ima već i svoje sadnice, svoje cvijeće i pomaže mi sino 19 godina. Imate svega zanimljivog. Pa najbolje je snimiti zapravo sve staro, ali većinom recimo za brod, znači nekada. Oprema broda za navigavanje, za ribarenje i tako. To ste sami skupili? Da. To sam skupljao godinama, a s druge strane još uvijek se s time bavim. Znači skupljam i ovako neke stvari prodam i to. Kakva je potražnja? Puno više ljudi to zapravo zanima ovdje nego što si mogu kupiti. Ako biste pod time kako kupuju, ne baš Bog zna kako, ali koliko ih zanima i koliko gledaju, puno. Jel, vole prošlost i prilice. Kad ste došli prvi put na Benkovački sajam? Ima sigurno 10 godina. Onda neka usporedba tada, danas? Pa Benkovac je napredovao, definitivno. I ponudom robe i simen. Kupci raznih profila i dobi na Benkovački sajam dolaze zbog zanimljive i raznolike ponude, kao i zbog atmosfere kakva se ne doživljava često, naročito ne u trgovačkim centrima. Svakog mjeseca to mi je jedini izlazak. svakog mjeseca sam obavezno. Samo nešto kupim, ali ništa ne prodajem. Odakle ste? Iz Banjevaca. Što inače kupujete, kad kupujete? Pa većinom kupim bakove neke sitnice, malo robe, malo i tako. Ma lipo nam je, super nam je. Tu se malo nasmijemo, proveselimo i nešto kupimo sitno i idemo kući. I ovo mi je stvarno, ja mislim da u Hrvatskoj nema lipše. Kupujemo sadnice. Sadnice kupujemo zato što volimo malo se vrtom baviti to pa onda... Eto to, uglavnom te stvari. Na Benkovačkom sajmu jeste li prvi put? Ne, nisam. Često smo ovdje, ne ono svaki puta, ali budemo često, jer eto, mogu se naći neke stvari gdje se nigdje ne mogu naći. Ne. A i tako mala atmosfera, simpatična. Ne. Što si to dobio? Pa pigu. A kako će ti se zvati? Pero. Pero? A hoćeš ga hraniti? Da. Hoćeš čistiti za njim? Hoću. Hoćeš ga naučit pričat? Da. Razgledavanje i kupovina naporni su poslovi, stoga se potrebno odmoriti i okrijepiti. Ića i pića u Benkovcu ne nedostaje. Benkovac poziva sve koji još nisu da posjete njihov simbol, jer vas na sajmu očekuje tradicija. Osmjesi dobrodošlice, a sa sobom ćete ponijeti nezaboravne uspomene. Višestruko nagrađivani glazbenik Tomislav Goluban u Gospiću je održao edukativno-zabavni program Usna harmonika i korijeni suvremene glazbe. Usna harmonika jedan je od onih instrumenata koji ne budi veliki interes kod mladih, no zvukovi i njene melodije rijetko koga mogu ostaviti ravnodušnim. Sinoć je u Pučkom otvorenom učilištu dr. Ante Starčević u Gospiću Tomislav Goluban, blues glazbenik, pjevač, skladatelj i svirač usne harmonike održao edukativno-zabavni program Usna harmonika i korijeni suvremene glazbe, a program je kombinacija edukacije i zabave. Posjetiteljima prezentiramo zaboravljene glazbene oblike i u biti njim pokušavamo napraviti jednu kratku povijest glazbe do pojave rock'n'rolla. Znači od gospela s naglaskom na blues, malo njim
pričam o usnim harmonikama, predstavljam modele usnih harmonika i imamo i veliki dodir sa hrvatskom tradicijskom glazbom. Tako da u biti u dosta kratkom vremenu pokušavamo objediniti puno tema. Cilj mi je da ljudima bude to zanimljivo, interesantno i da se zabave na kraju krajeva, da izađu sa smješkom, onda je moja misija uspjela. Tomislav Goluban jedinstven je u svom glazbenom izričaju, a strast prema onome što radi, smisao za humor i privlačan nastup, Golubanovi su aduti koji publiku nisu ostavili ravnodušnom. Moj glazbeni izričaj je kombinacija zagorske popevke i bluz nasljeđa. Sve je to bazirano na zvuku usne harmonike. Usna harmonika je ta diatonska koju ja sviram, malo limitiran instrument, i do usne harmonike sam došao preko blues glazbe, tako da je definitivno blues u mojoj glazbi alfa i omega, a sad ovisno o albumu, ovisno o projektu, nekad se malo više naslanjam na našu nekakvu folklornu baštinu, nekad malo manje, nekad baš napravim kompletan album posvećen, na primjer, evo ovaj zadnji je posvećen šikaškoj blues tradiciji. Tako da u biti kroz tih 20 godina i 10 studijskih albuma zbilja tu ima svega, od fusiona, čak malo i koketiranje s jazzom, etnoglazbe, bluesa, čak i malo roka. Tako da eto, sve skupa je nekakva kombinacija vremena u kojem se nalazim i inspiracije koja me trenutno zaokuplja. Ovaj višestruko nagrađivani glazbenik s 4 Porina i 3 osvojena statusa kao najbolji instrumentalista nerado ističe svoje nagrade, ali ipak jednom se posebno ponosi. Bio sam četvrti na svjetskom prvenstvu u sviranju usne harmonike u Njemačkoj. To je bilo na početku karijere i to mi je baš onak dalo jedan dobar impuls, vjetar u leđa. I to je, mislim, najbitnije kad se nagrada tiče, da te malo pogura više na tvojem psihičkom planu nego da ja sad imam neku korist od kipića. Zainteresiranost mladih nije velika jer nemaju gdje saznati osnovne informacije. Iako to čudno zvuči jer informacije su nikada dostupnije, a mladih na koncertima je nikad manje, smatra Goluban. Naša publika, mogu reći slobodno da je nekak iznad 50 nadalje. Znači, to su većinom ljudi koji su možda malo obrazovaniji, koji imaju nekakvu podlogu glazbenu, koji su prošli one 50. 60. 70. Razvoj hard rocka i koji znaju te utjecaje i znaju da je blues korijen svega toga. E, to je naša dobra publika. Ali imamo super iskustva s mladima. Radimo jedan program sa Ministarstvom kulture Republike Hrvatske koji se zove Ruksak pun kulture. I temeljem tog programa nas šalju diljem Lijepe naše da prezentiramo ovo o čemu sam vam sad pričao u osnovnim i srednjim školama. I nakon njegovih brojnih nagrada i albuma, fasciniranost ovim malim instrumentom koji stane u ruku, a može dočarati toliko zvukova, još traje, pa nas ne čudi što su rezultati programa odlični. Budućnost je svjetla, rezultati se vide, sada je samo pitanje do koje količine mladih ljudi će doprijeti. Na Višnjiku je održan već tradicionalni 18. po redu olimpijski festival vrtića. 650 natjecatelja u 16 skupina natjecalo se u atletici i malom nogometu. Sada je Višnjik vaš danas i vjerujem da ćete sa svojim nadmetanjima uživati i veseliti se ovdje cijeli dan. A naravno, onim pobjednicima želim i kud veće sreće da neko od vas isto također postane jedan veliki olimpijac, čime će se ponositi njihovo, odnosno vaš grad Zadar. I stoga, da ne duljimo, proglašavamo ove igre otvorenim i uživajmo. Pozdravnim govorima i paljenjem olimpijske vatre otvoren je 18. olimpijski festival vrtića. 16 vrtićkih ekipa iz cijele županije, odnosno 650 malih natjecatelja, na jedan dan bili su olimpijci. Ovo je 18. olimpijada za djecu, ali izgleda kao prava olimpijada. U svih ovih 18 godina možemo vidjeti koliko djeca uživaju u tome.
što je jako dobro da su zainteresirana za šport i za športske aktivnosti. Vi znate da smo mi uveli športski program u naše vrtiće Sunce i radost, kao prvi u Hrvatskoj, verificiran od strane ministarstva nadležnog, jer smo željeli da sva djeca sudjeluju u športskim aktivnostima jer je to svoj djeci potrebno, ne samo onoj koja su, možemo tako reći, nadarenija za šport, već zapravo za svu djecu, jer znamo koliko je važno kretanje i koliko je važno da djeca u svemu tome sudjeluju i da se cijeli život bave s tim. Evo i ovaj ovdje Višnjik, znate da ovdje imamo vrtić, na području Višnjika upravo uređujemo još jedan vrtić. Grad Zadar se potrudio i obnovio je ovaj cijeli sportski kompleks, tako da imamo na jednom mjestu mogućnost i plivališta i apsolutno za sve druge sportove. Tako da je to jako, jako važno za djecu i evo, Višnjik je postao srce grada. Fizička aktivnost izrazito je važna za razvoj djece, a bavljenje sportom najbolje je što se može učiniti za svoje tijelo i duh. Bavljenje sportom je način života i to je lijep događaj da se djeca upoznaju ne samo sa sportom kao takvim, nego i sa duhom olimpizma, jer se ovaj manifestacija zove, upravo koristi svom nazivu riječ o olimpijada. A olimpijada je, dakle, još od davnih vremena, od antike nastala u Grčkoj i prenosi se zapravo kroz stoljeća, prenosila se i obnovljena je krajem 19. stoljeća, a sad mi pokušavamo razvijati sportski i olimpijski duh u našoj djeci, znači važno je sudjelovati. Sport kao način života je i zdravlje, i rekreacija, i kvaliteta. Napomenimo kako je cilj ovog festivala promocija olimpizma, odgajanje djece putem sporta i poticanje harmoničnog razvoja intelektualnih, psihičkih i tjelesnih sposobnosti djeteta. 18. olimpijski festival dječjih vrtića održao se i u Gospiću. U bacanju loptice u dalj, skoku u dalj s mjesta, trčanju na 50 metara, štafeti 4 x 25 metara i u nogometu okušala su se djeca iz cijele Ličko-senjske županije. Po onoj staroj na mlađima svijet ostaje, zajednica sportova grada Gospića organizirala je jučer 18. olimpijski festival dječjih vrtića. Na natjecanju su sudjelovali Dječji vrtić Pahuljica Gospić, Dječji vrtić Zvijezdice Lički Osik, Dječji vrtić Različci Perušić i Dječji vrtić Tratinčice Karlobag. Mališani su se natjecali u 5 disciplina, posebno djevojčice i posebno dječaci. Svjedočili smo natjecanjima u bacanju loptice u dalj, skoku u dalj s mjesta, trčanju na 50 metara, štafeti 4 x 25 metara i u nogometu. Za ne vidite koliko djece ima, znači 18. olimpijada dječjih vrtića je upravo završila u gradu Gospiću. Koji je cilj ovakvog projekta? Promocija sporta, zdravog života i svega zdravog. Svjesne važnosti svake osvojene medalje u očima ovih mališana, njihove tete uložile su veliki trud da bi upravo njihova grupa bila najbolja. S obzirom da nismo mi velika grupa, mješovita od 2 do 7 godina, naša priprema traje cijele godine. Kroz sve tjelesne aktivnosti provodimo i olimpijske igre, tako da smo mi bez velikih problema došli na ovo takmičenje. Na tribinama mnoštvo roditelja bodrilo je svoje male natjecatelje, ali ipak najveće oduševljenje moglo se vidjeti u očima malih olimpijaca koji su nam otkrili u kojim disciplinama su se natjecali i koje mjesto su osvojili. U trčanju. Koji si bio? Drugi. Bravo. U trčanju i bacanje loptice. U trčanju i skoku daj. I koja si bila? Druga. Bravo, je te pohvalila tvoja tjeta? Da. Želiš možda jednog dana nastupiti na pravoj olimpijadi? Da. Želiš? Da. Zašto? Zato jer mi se jako sviđa. U ime grada Gospića natjecatelje je pozdravio i igre proglasio otvorenima tajnik grada Slaven Stilinović, dok se u organizacijskom smislu za sve brinuo koordinator 18. olimpijskog festivala dječjih vrtića, profesor Ivan Radošević. Slogan olimpijskog festivala dječjih vrtića i ove godine je glasio i ja ću biti olimpijac. Cilj projekta zajednice sportova grada Gospića je promocija olimpizma, odgajanje djece putem sporta i poticanje harmoničnog razvoja intelektualnih, psihičkih i fizičkih vrlina djeteta. Nakon kratkotrajnog razvedravanja slijedi promjena vremena. Više u vremenskoj prognozi koja slijedi.
Danas je prevladavalo pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu na oblaku. Puhalo je jugo i jugozapadnjak. Jutarnja temperatura zraka od 13 do 15, najviša dnevna od 17 do 21 Celzijev stupanj. Vrijeme sutra oblačno s kišom, mjestimice i pljuskovima s grmljavinom. Puhat će umjereno do jako jugo. Jutarnja temperatura zraka od 12 do 15, najviša dnevna od 15 do 17 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste središnje vijesti Adriatic televizije, a u nastavku večeri ostanite uz naš program i ne propustite pogledati emisiju Manifestacije 21. dani Masline, koja je na rasporedu u 20 sati.